Dragi moji gledatelji, danas ćemo dati jedan izvanredan prirodni lijek. Specijalan sok koji značajno povoljno djeluje na funkciju vaše hrskavice, vašega zgloba, specijalno koljena, ali bilo kojeg zapravo zgloba vašeg organizma. Dakle, ukoliko imate artrotske promjene u vašem koljenu, koje uzrokuje bolove, otekline, upale i sl., postoji izvanredan broj prirodnih lijekova, a za današnji nikada niste čuli. I obavezno pratite emisiju do samoga kraja, jer u zadnjem dijelu emisije ću vam dati jedan specijalan recept za ovaj sok, bit ćete oduševljeni, a nikada niste čuli za ovu vrstu biljke. Preporučit ću vam nešto što se naziva noni ili Morinda citrifolia, je biljka iz porodice Rubiceae. Podrijetlom je iz jugoistočne Azije, pa sve do sjeverne Australije. Odakle se raširila po raznim krajima svijeta sa samom tropskom klimom. Ono što možemo reći, dakle, ova vrsta biljke se u pacifičnim otočjima specijalnog vulkanskog podrijetla koristi preko 2000 godina unazad. Da, sad se vi pitate što je to noni. Dakle, to je jedna specijalna vrsta biljke koja je donedavno bila privilegija domorodaca, a danas je napitak biljka široko dostupna svima nama. Za noni sok poznat je po cijelom nizu pozitivnih utjecaja na ljudsko zdravlje. U znanstvenom časopisu Phytotherapy Research iz 2017. godine objavljena su sva dokazana svojstva noni soka. Oni su antikancerogeni, antibakterijski, protualergijski, antioksidativni, neuroprotektivni, pomažu pri zacjeljivanju rana, pomažu pri regeneraciji tkiva, smanjuju rizik od dijabetesa, rizik od pretilosti, stimuliraju sami imunološki sustav i puno toga, dakle, nama daje ovaj specijalna vrsta biljke koja se naziva noni. Zašto je ona toliko, naravno, danas popularna i zašto ima velike znanstvene, dakle, dokazane blagodati, su specijalni nutrijenti koje mi nalazimo u samoj ovoj biljci. I mi kada govorimo o specijalnim nutrijentima, plod biljke noni sadrži alkaloid kseronin koji je neophodan za djelotvornu regeneraciju stanica, a zbog svojeg adaptogenog djelovanja može ozdraviti stanice koje nepravilno funkcioniraju. Naime, kseronin djeluje tako da proteine drži u pravilnom položaju i to ih čini funkcionalnima. Kada se u stanicama javi problem vezan za strukturu proteina, kseronin omogućuje proteinima da nastavlja dobro obavljati samu svoju funkciju i to je, dakle, nama jako bitno za reći. Dakle, ovaj specijalan nutrijent će pomoći specijalno vašem koljenu da zaustavi ona oštećenja hrskavice, oštećenja sinovijalne opte. I samim specijalnim nutrijentima u ovoj biljci, dakle, upala, ukočenost, bolovi idu na puno manju perspektivu. Prema publikacijama koje je objavilo sveučilište Havaji, 100 grama čistog noni soka sadrži 15 kalorija, 3,5 grama ugljikohidrata, 1,5 grama šećera, 34 mg vitamina C, male količine vitamina B, folata, kalcija i kalija i uz određene aminokiseline, serin, arginin, metionin. Najvažnije su, dakle, one vrste perspektiva što u samom noniju imaju, nešto što se nazivaju beta-karoteni, kao što se nazivaju lutein i zeaksanti. I mi kad imamo ovoliku količinu nutrijenata u jednoj biljci, iako redovito konzumiramo, dakle, možemo očekivati značajnije poboljšavanje našeg zdravlja. I kada uzimate ovaj sok koji ću vam kasnije reći, ne samo da prirodno, dakle, poboljšavate zdravlje vašega koljena, nego izvanredno dobro djelujete na probavni sustav. Noni sok stimulira probavni sustav i pomaže mu da iz hrane izvuče što je više korisnih tvari. Sok djeluje blago laksativno, a može pomoći pri mršavljenju zbog svoje stimulacije same probave. Ono što, dakle, možemo očekivati da ova vrsta soka ima izuzetno protuupalno djelovanje, dakle, protiv djelovanja onih štetnih slobodnih radikala u našem organizmu. Noni biljka će vam sigurno pomoći u funkcioniranju, dakle, vašeg imuniteta i isto tako možete očekivati da ima velika svojstva u smislu antibakterijskog, antikancerogeno djelovanje. Noni ima nekoliko imena diljem svijeta, uključujući Morinda, indijski dud, svinjska jabuka ili kanarčevo drvo.
I ono što je dakle nama jako bitno za reći, neke od najpopularnijih dakle danas poznatih sorta će se vam se uzgajati recimo na Havajima, Polineziji, recimo Tahitiju, Kostarici i svim sličnim vrstama dakle zemalja pacifičkog dijela. Dakle, nećete vjerovati. Ono što se nekad prije 2000 godina koristilo, što su ti domorodci itekako dobro znali, mi danas možemo kupiti u dućanima zdrave hrane. Možete kupiti kao biljku, pa od nje pravite sok, a isto tako možete ga kupiti kao dodaci prehrani. Radit ću vam jednu specijalnu recepturu kako ćete praviti ovaj sok. Ono što je interesantno za ovu biljku. Dakle, njezin plod i sami sok nije prilično ukusan. I onda ga često možemo mijenjati, zapravo pomiješati sa drugim bitnim nutrijentima ili drugim bitnim prirodnim dakle, lijekovima, voćnim ili voćem ili povrćem i dobivamo krasne situacije. Ono što možemo danas reći, sastojci za krasan sok će biti 1/4 šalice soka od nonija, 1 zrela banana, pola šalice svježeg ananasa, 1/4 šalice svježeg manga, sok od 1/4 limuna, šaka kelja ili špinata, pola šalice bademovog mlijeka i 1 mala žličica sirovog, dakle lokalnog meda. Što kažete vi moji dragi gledatelji? Sve ove sastojke stavimo u jedan blender, sve lijepo zamiješamo i pijemo ga jednom dnevno. Pijete ga recimo 15-20 dana zaredom, a ovaj napitak jedno 15-20 dana ga ne pijete radi toga što trebate napraviti određenu vrstu pauze. Dakle, moji dragi gledatelji, dakle, biljka se naziva noni, podrijetlom je iz polinezijskih otočja, vulkanskog podrijetla i ima iznimne zdravstvene blagodati, specijalno u poboljšavanju funkcioniranja vaših zglobova. A vi, moji dragi gledatelji, da li ste ikada koristili dakle, ovaj plod, ovu biljku? Ajde komentirajte dolje ispod. Ukoliko želite da vas ja osobno liječim od vaših bolesti i oboljenja i želite izliječiti vaše bolesti sa zdravim načinom života, prehranom i prirodnim lijekovima, nazovite Mario Lab Centar na brojeve telefona +385 98 91 79 200. Imate dvije mogućnosti kako ja liječim moje pacijente. Prva mogućnost je da dođete u moju ordinaciju i ću vas ja osobno učiti i educirati i napraviti specijalan program prirodnog liječenja zajedno sa najboljim prirodnim lijekovima na svijetu. Za sve osobe koji nisu u stanju doći u moju ordinaciju, apsolutno ne brinite jer imate mogućnost mojih telefonskih konzultacija gdje vas ja liječim na potpuno prirodan i siguran način putem mojih programa koji dobijete direktno na vašu e-mail adresu. Ono što je bitno za reći, za pacijente i u ordinaciji i putem konsultacija osigurali smo sve najbolje prirodne lijekove na svijetu koji dođu direktno na vašu kućnu adresu. I onda ćete imati sve informacije kako prehrana i prirodni lijekovi liječe vaše bolesti na potpuno prirodan i siguran način.